Dobrodošli u prvi BHV podcast u kojem će sigurno biti grešaka i tehničkih poteškoća, jer nam je prvi. Ja sam Gordana, direktorica BHV-a i osnivač ove agencije koja djeluje u Hrvatskoj već 30 godina i mi vam pomažemo da se upišete u srednju školu, na tečaj jezika, na studij prediplomski, diplomski ili doktorski u inozemstvu. I imali smo do sada preko 10.000 polaznika, obzirom da slavimo 30 godina ove godine, to nije ni čudo. I danas je sa nama moja jako draga gošća koja se zove Anja. Mi smo u Rijeci. I Anja će nam zapravo reći kako smo se mi upoznali. Da, evo, ja sam Anja Gregoran-Jenul. Ja sam sad završila 4. razred gimnazije Andrije Mohorovičića u Rijeci. I zapravo kako sam ja upoznala BHV je preko toga da sam imala želju otići na razmjenu u Ameriku i kroz sav taj, znači s mamom sam pretraživala razne agencije, ponude, kako mogu doći uopće do toga da ja odem na razmjenu u Ameriku, jer mi je to bila dosta duga želja, sam našla BHV. I onda sam otišla na razmjenu u Ameriku u 3. razredu, znači prošle godine u 3. razredu gimnazije. Dakle, kad si ti počela istraživati tu mogućnost da odeš na srednjoškolsku razmjenu? Je li to bilo u 2. razredu srednje škole ili već i prije? Pa ne, u mojem iskustvu nije to bilo nešto jako sad rano. To je počelo negdje kad sam ja krenula u srednju. I počela je zapravo kao neka ideja da ću ja s nekim ići, sa svojom prijateljicom ću ja ići sad na razmjenu, ali pošto tad još nisam znala ništa o tome i nisam znala da zapravo funkcija cijele razmjene je da ideš sam i da se razviješ, a ne da ideš s nekim, jer ja sam htjela ići s prijateljicom iz razreda, tako da sam ja onda to počela duže istraživati, jer isprva je to bilo kao samo neka želja, samo gledala sam to na društvenim mrežama, video drugih ljudi i drugih tako učenika koji su otišli na razmjenu i meni je to izgledalo jako fora sve i onda sam više ulazila dublje i više počela istraživati o tome kako uopće mogu postati student na razmjeni. I kako to da se nisi prepala kad si čula da ne možeš ići s prijateljicom, nego ideš potpuno sama? Pa da, nije me to iskreno toliko sad šokiralo. Dosta sam već prije isto išla na tako samostalne neke izlete i mama me često slala na tako tjedan dana negdje ili bi uvijek išla već dok sam još bila jako mala na mjesec dana, znam da sam bila na Šolti, tako da sam već nekako se razvila samostalno da putujem i nije me to toliko prestrašilo da ću sad biti sama ili da neću imati nikog ili da ću biti odvojena od obitelji. Ali to je ipak drugi kontinent. A kako je tvoja okolina reagirala kad si im rekla da ćeš ići iduće školske godine sama u Ameriku? Da, to je istina. Malo je kada znaš da nisi, nije isto otići, na primjer, u Francusku kad znaš da si bliže i otići preko cijelog oceana, voziti se 10 sati. Ipak je ta neka osjećaj puno veće udaljenosti i nemaš tako brzi pristup nikome. A kako su reagirali? Pa bilo im je, mislim, isprva čudno. Moja mama je bila dosta, uvijek je bila za to, uvijek je bila da mi pomogne ostvariti to što želim i bila je uvijek samo onako, sam 100% sigurna u to da će mi ona pomoći u tome. A naravno stariji, mislim, nonići su bili nije to tako popularno bilo u njihovim danima, tako da su bili malo, naravno, prestrašeni kako di ja sad to idem, je li to uopće sigurno. Ali naravno da su htjeli da ja budem sretna i da ostvarim ako sam to jako htjela. Ja mogu zamisliti kako su tvoje mami govorili, pa kud puštaš dijete? Da, bili su stvarno. Ok, dakle i onda kad postupak prijave na taj program uključuje popunjavanje neke aplikacije do nekog određenog deadline koji svake godine do Božića tekuće godine za iduću školsku godinu. Ta aplikacija je dosta komplicirana, ona ima 30 stranica, treba priložiti svjedodžbe koje su prevedene, treba priložiti preporuke profesora iz srednje škole, treba polagati test engleskog jezika, treba obaviti osobni intervju, treba snimiti video o sebi, treba napisati motivacijsko pismo, roditelji trebaju napisati motivacijsko pismo. Dakle, dosta je tog posla.
prosječno učenicima treba oko mjesec dana da završe aplikaciju. I onda kad se završi aplikacija, onda je mir i tišina. Onda vi zapravo ne znate ni kućete, ni šta ćete, nego čekate da vas izabere neka obitelj u Americi. Opiši taj proces dok ti čekaš i onda konačno kad si dobila obitelj i kako je to bilo. Ta cijela aplikacija, znači to je jednostavno postupak, svaki dan odrađuješ jednu od tih stvari koje moraš. I onda kad sam sve završila, imaš osjećaj, ajme, konačno ne moram više ove dokumente, ne moram više nikog ništa pitati, kod doktora ići u školu, I onda sam, bila sam spremna na to zato što je bilo na početku rečeno da mogu host obitelj dobiti u zadnjem tjednu, na primjer. Ja sam cijelu tu aplikaciju mislim da dovršila do negdje tamo 12. mjeseca, tako da sam imala dosta još vremena, ajmo reći, čekat obitelj i bila sam spremna čekat sve do 8. mjeseca, nisam ja sad se oko toga previše nešto sekirala, ali sam već jako brzo zapravo dobila na mail, mi je zapravo moja host mama poslala mail gdje je napisala Welcome to Michigan i sam znala čim sam vidjela Michigan, ajme meni. Tako da onda smo se odmah prebacila na WhatsApp i počele smo komunicirati i bilo je bila sam jako uzbuđena i morala sam malo istražiti prvo i o Michiganu i o cijelom gdje ja to uopće idem, tako da bilo je jako zanimljivo. Jeste imali nekakav video call u kojem ste se tvoje obitelji upoznali sa tom obitelji? Jesu bili nonići? Kako je to izgledalo? Znači jesmo, i to nije sad, mislim, dosta host obitelji to radi, ali znam da ne rade sve, ali oni su isto takvi, oni vole unaprijed upoznat, znači ko će doći zapravo u njihovu kuću, a i za mene samu je bilo puno lakše kad sam ja s njima zapravo imala taj video poziv i razgovarala s njima prije nego što sam došla, jer je onda cijelo to upoznavanje bilo puno ugodnije. I imali smo poziv, gdje su se upoznali s mojom mamom, nisu s nonićima, to je tek kasnije sad kad sam se ja vratila, ako ima neki poziv, ali na početku malo mi je bilo još, ajmo reći, malo čudno, tako da smo, upoznali su se s mojom mamom i sa mnom i ja sam upoznala njihovu obitelj. Imali smo par čak poziva dok sam ja otišla i pošto sam išla sa double placementom iz Italije, još jedna cura, imali smo jedan kao zajednički poziv i s njom i sa svom braćom, što ću kasnije malo pričati koji je uopće bio u mojoj host obitelji, jedan zajednički poziv prije nego što smo samo došli. Ja ću sad malo objasniti za naše gledatelje ili slušatelje šta je to uopće host obitelj i kako se biraju host obitelji koji sudjeluju u tom programu i kako se spajaju s učenicima. Naime, iza tog programa stoji američka vlada, američki State Department, koji već više od 50 godina zapravo nadgleda ovaj program i oni propisuju i organizacije koje imaju dozvolu, koje su takozvani sponzori, da sponzoriraju učenike iz cijelog svijeta, da dolaze u Ameriku i pohađaju državne srednje škole i žive sa američkim obiteljima i propisuju zapravo cijelu tu proceduru. Kako se selektiraju obitelji koje sudjeluju u programu, kako se selektiraju učenici, kako ide taj proces spajanja prije nego što oni dolaze i naravno najvažniji proces nadgledanja i njihovog napretka i uspjeha za cijelo vrijeme trajanja boravka u SAD-u do povratka kući. Obzirom da si se ti spojila, kad god već sa host obitelji, kad si putovala u Ameriku, kako si se spakirala, je li to bilo, jesi ponijela sve što ti je trebalo, išla si na godinu dana ili si ponijela previše, šta bi sad sebi savjetovala ili nekom drugom? Znači, kad sam ja zapravo otišla, u mojem slučaju je znači moja host obitelj, to je moja host mama je predložila da mi dođemo ranije, znači dosta tih exchange studenta je došlo tjedan dana prije škole, koja je počinjala negdje 28.8. Znači malo ranije nego kod nas i većina je dolazila, 20.8. ili tako nešto. A ona je predložila da mi dođemo ranije, znači da dođemo već početkom 8. mjeseca i da možemo, ajmo reći, vidjeti, upoznati ih prije nego što krenemo u školu, provesti neko vrijeme s njima, vidjeti malo taj kraj, nešto raditi po ljeti. Tako da to je, ja bih rekla, stvarno super. To naravno ovisi o vašoj host obitelji, ne možete vi njima samo doći tamo. Naravno se ovisi o vašem dogovoru. Ali mi je stvarno bilo super taj prvi tjedan i taj prvi mjesec prije škole. Jer smo stvarno imali vremena svi sjest, bilo je ljeto, imali smo više, nismo morali ništa raditi.
Tako da su nas vodili da vidimo školu prije, vodili su nas znači tamo u njihovo mjesto da vidimo kako izgleda tamo gdje oni žive. I bilo je stvarno jako lijepo. A pakiranje, da, to je bilo dosta dugi proces i preporučam svima da krenu ranije. I većina ljudi uzima 2 kofera znači kad idu u Ameriku ili tako bilo gdje da idete na godinu dana. Ali ja sam uzela samo jedan jer nismo kao htjeli šta ću sad plaćati još jedan kofer ako mogu rađe kupiti tamo više stvari. Tako da to nije baš bila najbolja ideja, iskreno, jer sam uzela previše stvari, jer ipak morate razmišljati to jest prvo isto morate vidjeti gdje idete. Ako idete negdje gdje je samo toplo, onda naravno imate puno lakši proces pakiranja, ali Michigan je state gdje imate svagodišnja doba i može ići od toplog do jako, jako hladnog. Znači stvarno morate uzeti sve. Ali ja bi stvarno svima preporučila da se ne prepakiraju, jer sam ja uzela previše tih stvari, previše nekih možda ljepših stvari, a zapravo sam na kraju završila, nisam toliko stvari koristila, a koliko sam toga dobila i koliko sam toga kupila, stvarno mi nije trebalo. Dakle, skoro bi mogla preporučiti da idu bez kofera i bez stvari, jer će tamo... Da, stvarno ćete dobiti puno toga i kupiti stvari, ima toliko dućana, tako da ne isplati se. Da. Ok, i onda kako je stvarno izgledala ta tvoja host obitelj? Dakle, gdje su oni živjeli? Da li to kuća, stan, da li to veliki grad, malo mjesto? Je li to, ne znam, koliko ti ljudi imaju godina, imaju djece? I to, šta je to double placement, što si rekla? Da, znači moja host obitelj je bila, znači, host mom, znači moja host mama, host tata i 3 brata koja su, znači jedan brat nije živio u toj istoj kući gdje sam ja živjela, on je već imao 24 godine i žive sa svom curom, isto dosta blizu, jedno 5 minuta udaljeno, ali nije bio s nama. I 2 brata su živjela, znači sa mnom i tom double placement u istoj kući. I to je bila, znači, kuća, možete zamisliti. Znači, nisam živjela što se tiče samog prostora, bilo je ruralno, znači bilo je selo i ima 1000 ljudi, ja mislim, to zove se Marcellus, tako da je ruralno, kuće su jako, jako udaljene i izgleda kao neka obična, znači kako možete zamisliti zapravo američku kuću s američkom zastavom ispred. I točno se sjećam prvi put, to je prvu noć kad sam došla tamo, kad sam ulazila u taj njihov kao drive-in i stvarno je bilo, mislim, sa tom američkom zastavom imali su još lampice pored, baš je onako bio osjećaj kao da sam u nekim snovima. Ali meni je to, znam da jako puno ljudi želi možda biti u nekom jako popularnom američkom gradu ili negdje gdje ima više ljudi. Tako da to, mislim, to naravno ovisi gdje vam živi obitelj, ali iskreno mislim da ćete puno bolje iskustvo preživjeti ako dođete stvarno u tako neko ruralno područje i stvarno vidite kako ljudi žive tamo, kakva je tamo škola, a ne da vi sad idete u neko... I puno će isto biti sigurnije nego da sad idete u neke... To si mi zapravo dala dobar uvod da isto napomenem da zapravo djeca učenici koji idu na ovaj program ne mogu biti smješteni u velikim gradovima, zapravo moraju biti smješteni u sredinama u kojima su, recimo tako, 100% sigurni. Dakle, jer postoji cijeli sustav kontrole od regionalnog menadžera, lokalnih koordinatora, osoblja u školi, host obitelji, svi koji su zaduženi za dobrobit i sigurnost učenika na programu. Tako da to je naravno teško ili nemoguće kontrolirati u velikim gradovima poput, ne znam, New Yorka ili Los Angelesa. I zbog toga su smješteni u manjim gradovima, predgrađima, ruralnim dijelovima. Ali kao što si ti sama iskusila i rekla, Amerika je zapravo zanimljiva i drugačija i ta razmjena kulture je zapravo najzanimljivija upravo u tim malim gradovima i u malim sredinama gdje ljudi žive jako povezano i jako toga se puno dešava na tim našim osobnim odnosima. Ne vrijeme na, ne znam, prijevoz u podzemnoj željeznici, nego se zapravo družimo. Šta je double placement? Da, znači double placement, koji sam naziv zapravo kaže, znači živiš s nekim, zapravo u dvoje idete kod neke host obitelji.
A to naravno ne može biti neko iz tvoje države, ne može biti tvoj prijatelj, ne može biti neko iz tvoje obitelji, jer je cilj da se, znači kao što sam i na početku rekla, da razvijaš znači sebe, da ne pričaš hrvatski, na primjer, da sam ja išla sa svojom prijateljicom. Mislim, ja sam to i vidjela, jer, na primjer, u našu školu su došle 2 učenice na razmjeni Španjolske i naravno, mislim, onda to nije to i ipak ti onda imaš neku sigurnost, možeš s njim pričati na hrvatski ili na bilo koji, znači svoj jezik. Tako da ja sam imala double placement koja je opcija zapravo u samoj aplikaciji, znači se odabire ako želiš i ako ne želiš. Ja sam naravno odabrala jer meni je to bilo još jedna super stvar. Imat ću sad neku curu mojih godina koja želi iskusiti isto što i ja želim i isto na neki način se osjećaš malo lakše ako ideš nekim kod neke host obitelji, kad ideš negdje općenito tako dugo vremena. Mislim da je isto važno zato što neke host obitelji žele, kao na primjer moja, uvijek zapravo uzimaju 2 učenice na razmjeni i onda ti se s time i mogućnosti zapravo proširuju. Mislim, imaš više. I dobro, otkud je bila ta cura, kak se zvala, jeste se vi dobro slagale, jeste vi dijelile sobu, jeste se svađale, kako je to izgledalo? Da, znači moj double placement je bio iz Italije, znači blizu Milana, jedan grad Bergamo. I ovo se zapravo desilo kod njih prvi put. Mi smo došli sa istim avionom u isto vrijeme kod njih. Mislim, na taj doček zapravo sa avionom. Tako da smo se mi upoznale već prije nego što smo došle u Ameriku. I ona je, mislim, odlično smo se slagale. Bile smo zajedno u sobi i mi smo, međusobno smo skroz suprotne. Znači, svi, po jako puno stvari smo suprotne po načinu života. Ona stvarno živi u velikom gradu i jednostavno neka mišljenja su nam jako suprotna, ali jako smo se dobro slagale. Ne bih rekla, mislim, možda je par puta bilo, naravno, da je došlo do možda nekih nesporazuma, ali većinom smo se stvarno znale zabavljati. Bilo mi je super s njom, zato što, pošto je to ruralno mjesto i činjenica je da možda nije uvijek sad nemaš šta za raditi, ne možeš sad otići na bus do grada ili sad ću ja nešto zabavno napraviti jer je selo. Mi je bilo super s njom jer bi uvijek nešto onda izmislile, nešto bi doma radile, ne znam, išle bi nešto raditi, neki kolač ili bila mi je super za društvo. Super. A kako se host obitelj ponašala prema vama? Kao prema svojoj djeci ili kao prema gostima ili ne znam, kako su nekakva pravila bila u kući? Mm-hmm. Kako ste vi išli do škole? Kad kažeš daleko ste bili ruralno, pa daleko je bilo gdje ne možeš do grada. Mm-hmm. Kako je taj svakodnevni život izgledao? Mm-hmm. Da, host obitelj bili su jako otvoreni i mislim, bili su stvarno jako dobri prema nama, ponašali su se. Mislim, mi smo čak, iako je meni to malo na početku bilo naravno čudno, ali smo na kraju, nakon vremena, počeli našu host mamu zvati mam. Tako da, jako smo se povezali i oni su nas, mislim, njihova djeca su već bila starija, ali su, ponašali su se prema nama kao da smo dio obitelji, sve smo radili isto, bili smo na istoj, znači nije bilo nikakvih nešto da bi oni nama sad zakinuli nas za nešto zato što mi nismo njihova djeca. Ali ste onda imali iste i obaveze. Ali iste i obaveze, da. Znači, morali smo, znači, suđe, to jest oni su imali taj kao dishwasher i onda bi to, znači, stavljali bi ako smo nešto pojeli unutra, pomogli bi očistiti ili izvaditi to, ili ako, na primjer, sam pojedeš nešto, naravno, opereš. Pomagali smo dosta isto ako bi im trebalo vani oko vrta bi tom host dedu pomagali ili su isto imali, nešto su renovirali jedan dio pa smo uvijek, mislim, im pomogli oko toga. Onda WC smo imali zajednički dolje, oni su imali poseban WC i to smo isto morali čistiti, znači razmjenjivali smo se svaki mjesec, bi jedna od nas očistila. Sami smo radili, znači robu smo stavljali prat, isto smo imali po danima u tjednu, znači imali su određeno ko kada može, znači koji dan je za koga i taj dan je u tjednu je bio tvoj za pranje robe. Tako da, neke osnovne stvari koje mislim
to jest doma, na primjer, za suđe. Meni je to bilo dosta, mislim, neke stvari nisam ja, ili neke kad ne bi mi se dalo ili ne bi stigla, uvijek bi neko drugi i uvijek bi, ajmo reći, imala mamu, ona će kao to. Tako da se naučiš da koliko toga zapravo ima za napraviti i u kući. Tako da to... Tek postaneš svjestan. Tek postaneš svjestan, da, koliko zapravo živiš lijepo doma. I naučiš cijeniti maminu kuhinju isto. Da, to najviše. To je jedna od stvari koju uvijek stvarno ponavljam. Hrana stvarno se ne može uspoređivati i kreneš stvarno cijeniti. Wow, imam stvarno, znači da, kuhinju i kakvu mu hranu ovdje kvalitetno i dobro imamo je jako, znači, u nas tek sad svjesna. Da, tek sam sad svjesna. A za školu, kako su nas vozili, inače, mislim kako je meni bilo, oni su nas s autom ujutro, znači vozili i došli bi po nas. Iako je to ruralno mjesto, mislim to cijelo mjesto zapravo čini jednu ruralnu sredinu, ali škola je bila jako blizu, bila je dio tog gradića, ajmo reći. Bila je možda par minuta udaljena od kuće s autom, tako da je nas ona vozila svako jutro i došla bi po nas. I nismo koristili bus nikad. Jedino kad smo išli na te ove sportske neke događaje, onda smo koristili taj yellow bus, ali za svakodnevnu vožnju nas je ona uvijek vozila. Super. Pa i sad smo došli do škole. Kako izgleda škola u Americi? Općenito, koliko je, ne znam, velika, koliko je slična ili različita od tvoje škole u Hrvatskoj, kakvi su predmeti, kakav je način rada u školi. Evo, daj nam to približi. Mm-hmm. Da, škola je dosta bila mala moja škola. Imala je oko 200 učenika sve ukupno, što je nasuprot moje školi, znači gimnazija Andrije Mohorovičića, dosta manje. I čini se sve nekako puno bliže, upoznaš svih, znači ja sam tokom cijele godine zapravo upoznala sve razrede od 1. do 4. što ovdje nije baš tako, ovdje znaš svoju generaciju i neke ljude iz drugih generacija, a kod njih se svi druže, znači nema te razlike baš ko kod nas. Nije da ćemo se mi sad tipa družiti s prvašima toliko ili drugašima ili tako nešto, oni svi nekako se zajedno druže i zajedno. Što mislim da isto je zbog toga što njima, jedna razlika, znači ti satovi, oni, ako ti odabereš, na primjer, engleski, ti ideš sa svim ljudima iz generacije zapravo koji odaberu engleski. Nije njima to da ćeš ti imati neki razred i to je sa tih 25 ljudi cijele 4 godine. Nego, ovisno o tome, znači, ko odabere koji predmet i kako se to poklopi, svaki sat imaš sa drugim ili sličnim ljudima. Tako da, znači škola je mala, imaju spojeno i tu osnovnu školu i srednju školu, sve je jako blizu, iza imaju teren, znači za nogomet, za američki nogomet i znači za tu atletiku koju imaju isto, koju nude za sportove. A predmeti, cijeli školski sistem je jedna isto od glavnih stvari koje su skroz drugačije i stvarno su slične svim tim nekim, ajmo reći, našim mišljenjima o Americi. Znači, škola u Americi je puno lakša nego škola u Hrvatskoj, bar ovo što sam ja iskusila, a i kako sam vidjela to što njima je teško i njima, meni imam ovo, imam ono. Ja ne mogu uopće zamisliti da mi je to uopće neka obaveza. Znači, ja sam dolazila doma, nisam imala nikad ništa zaraditi, niti da bi imala sad neku zadaću, jer bi većinom zadaće završila u školi ako bi ih i dobili, jer sam imala toliko vremena i stvarno je bilo lagano. A jedna isto važna stvar koja pomaže je što ima samo 7 predmeta u danu koji se ponavljaju svaki dan, imaš istih 7 predmeta. Znači, nemaš koliko od nas, 18 predmeta, pa imaš sad toliko puno obaveza. Ali neki od tih predmeta su integrirani, recimo science su i kemija i fizika. Koji predmeti si ti uzela? Da, kod nas je bilo odvojeno, znači imali smo posebno biology, chemistry i physics, znači sva ta 3 posebno, a isti profesor. I ja sam imala, znači isto prije škole, znači još u 8. mjesecu kad sam došla, smo mi išli u školu i onda dobiješ, znači ajmo reći, popis svih tih predmeta. I onda sam si ja složila
šta sam ja htjela tamo uzet, uz dva koja su obavezna, to je American Government i English, znači ta dva moraju svi imati. I ja sam još uz to odabrala, znači imala sam engleski, uzela sam gitaru, uzela sam jedan predmet koji se zove Intro to Research, gdje smo zapravo, taj mi se možda i najviše sviđa od svih. Radili smo znači eseje, debate, učili smo vokabular, kako se dobro izražavati, kako napisati dobar esej i tako smo prelazili neke teme. Imali smo za završni rad zapravo debatu. Onda sam uzela marketing gdje smo učili znači kako dobro strukturirati neku reklamu ili neki poster ili šta se mora neki proizvod sadržavati da bi zapravo da bi dobro prošao na tržištu. To mi je isto bilo jako zanimljivo. Onda matematiku sam isto imala, to sam htjela uzeti jer nisam htjela da mi sad baš bude previše između Hrvatske, jer stvarno je drugačije i predmeti nisu isti, tako da sam ipak htjela uzeti neke predmete. Uzela sam biologiju i matematiku kao da ih imam ipak da mi bude slično sa školom u Hrvatskoj. I onda zapravo koliko je bilo teško pratiti nastavu na engleskom jeziku i kakve si imala ocjene? Nije mi stvarno bilo teško pratiti nastavu. Meni je već od početka engleski bio dosta dobar, tako da sad to ovisi o razini engleskog, ali vjerujem da svi koji dolaze iz Hrvatske i dolaze iz hrvatskih škola neće imati previše problema, jer njihov engleski, većinom ga skužiš, ponavljaju se iste stvari i neke stvari naravno nisam znala ako su posebne neke riječi za nešto ili tako, naravno nisam znala sve riječi, ali možeš pitat znači, profesora, njima je to skroz normalno. Mislim, nije uopće da će sad, da me bilo sram ili nije uopće čudno kako ti sad to ne znaš ili zašto pitaš tako glupa pitanja. Tako da, a i ako ne kužiš, ne moraš sad sve znat. Kakva je atmosfera u školi? Koliko ja znam, profesorima se obraćaš s imenom. Mm-hmm. To znači da mu govoriš ti. Mm-hmm. I zapravo oni imaju čak i neke sate kad možeš doći ako nešto nisi razumio ili ako si loše napisao test, da ti objasni, da se dogovorite oko ispravljanja. Mm-hmm. Je li to tako? Pa mi nismo, to za imena, to nisam znala, mi nismo naše profesore tako zvali. Mi smo ih zvali kao po prezimenu. Naprimjer, naša profesorica iz engleskog se prezivala Schneider. Aha. I onda bi rekli Mrs. Schneider. Okay. Tako da zapravo s prezimenom bi ih zvali. I inače je uvijek za vrijeme marende, ajmo reći lunch, bi imali to neko vrijeme gdje bi mi mogli, znači profesori uvijek ostaju u svojim učionicama, znači tamo jedu, imaju svoj lunch i onda možeš doći u učionice. Znači oni imaju tu kantinu gdje većina ljudi jede, ali ako ne želiš jesti u kantini, možeš izaći van, dobiš, ajmo reći, potvrdu da možeš izaći i možeš ići u bilo koju od učionica i biti s nekim profesorom i isto tako se dogovoriti. I za te prazne sate nismo imali baš da su nam sad rekli mislim, znali su za ispravke, na primjer, reći, ok, evo sad možeš doći. Znači će to bilo za vrijeme kad se jelo. Da možemo mi kod njih doći, ajmo reći malo ali dostupni su, otvorena su vrata. Da, vrata su otvorena i puno je drugačije. Mislim, ne mogu ja sad zamisliti ovdje u hrvatskoj školi da ću ja sad za vrijeme odmora si uzeti nešto za jesti i doći tamo s profesorom, jest. Tako da je puno više na nekom prijateljskom nivou taj odnos. I ono što je najzanimljivije u američkoj školi su te slobodne aktivnosti. Dakle, ima ih, u našoj školi su relativno limitirane, nemamo dovoljno prostora, imamo 2 smjene, tamo je škola uglavnom u jednoj smjeni i ima dosta tih aktivnosti. Pa kako je to bilo u tvojoj školi? Da. Još od samih predmeta koji su već drugačije, koji su meni već bili kao neke slobodne aktivnosti, na primjer gitara koji je kao sam predmet, oni još nude znači, razne sportove koji se mijenjaju tokom godišnjih doba, znači nemaju uvijek sve. Naprimjer, po zimi imaju cheerleading, imaju košarku, za dečke imaju američki nogomet i onda na proljeće, na primjer, imaju atletiku, golf, softball, znači mijenjaju znači, tako da sam ja u ta 3, znači to se mijenja po sve 3 sezone, jesen, zima, proljeće, sam isprobala dosta sportova. I kao što sam navela, znači nude ih jako puno. Znači američki nogomet, košarka za cure i za dečke, onda hrvanje, golf, softball,
znači običan nogomet za Šta si cure. ti probala? Ja sam probala, znači, cheerleading, naravno, to sam morala. Isto na početku se nudi odbojka, ali to znam da je dosta ljudi već probali u Hrvatskoj, tako da mi je to bilo malo glupo uzeti. Uzela sam cheerleading i fora je, mislim, ne znam, tako zanimljivo iskustvo, jer, ne znam, njima je to sve normalno i čudno mi je bilo gledat te učenike kojima je to svakodnevno, njima je to normalno, a meni je ovo tu normalno. Tako da je zanimljivo kako ljudi žive drugačije živote. To je ta razmjena kultura zbog koji si išla. Da. Tako da cheerleading, išla sam na track and field, koja je zapravo atletika i košarku. Super, odlično. I kako si završila tu školsku godinu? Kako je, ne znam, da li je bio prom, da li je bio graduation? Da, i bilo je sve od toga. To nije uvijek garantirano, ali na primjer u našoj školi su oni exchange students stavili u senior year, koja je zadnja godina. Tako da možemo iskusiti, znači, graduation, prom, da možemo imati taj osjećaj kao da mi sad završavamo srednju školu s njima, kao kako su i oni završili. Tako da smo imali prom negdje u 4. mjesecu i išli smo prom shopping po, znači, haljine znači, bilo je organizirano, ajmo reći, jednoj drvenoj kući. Tako da, kako možete zamisliti. Bilo je mala škola, tako da, moram reći da nije bilo možda toliko puno ljudi, ili nije toliko ljudi baš, nije bilo možda toliko veliko i toliko, kako kao se u hotelu gledaju. Kod nas, grandiozno, dobro? Da, nije baš bilo tako, jer su više ruralno mjesto, malo ljudi. Ali čekaj, ti si se stigla vratiti u Hrvatsku na maturalnu večeru? Ne, mi smo to imali i sad. Aha, u pa četvrtom. To hoću reći. Dakle, imala si maturalnu... Oba dva u Americi, ne, oba dva, da. Jer smo maturalno imali, znači, kasnije tek u 4. razredu i na putovanje sam isto mogla doći. I to si stigla. Da. Tako da nije možda bilo tako kako sam ja sad gledala na TikToku, sve ti plesovi, ali je bilo zabavno iskustvo, vidjeti kako oni to slave. I bilo je puno, nije bilo toliko svečano kao kod nas maturalna, dođu roditelji, to je velika dvorana, svi su... Kristalna, da. Više je onako, Ok, da. Američki, da. To i graduation je onda bio u 6. mjesecu, to je bilo baš onako kako svi zamišljaju, bacanje tih kapa i to je onda bio, ajmo reći, kraj cijelog iskustva. A dobro, jesi se negdje makla iz tog svog sela u Michiganu? Jesi negdje putovala, nešto vidjela? Da. Većinom smo bili tamo, ali imali smo, znači oni imaju spring break, koji je zapravo tjedan dana, znači u 4. mjesecu prvi tjedan je ta kao proljetna neka pauza koju oni imaju i većina ljudi ide onda negdje toplije ili jednostavno ide na neko putovanje i mi smo išli u Tennessee, znači posjetila sam Nashville i... Slušala se country? Da, bilo je jako lijepo. Nashville je baš jako zanimljiv grad, muzika je bila po ulicama, tako da slušala sam pravu američku glazbu usput. I to smo išli i bili smo u Chicagu, jedan dan smo napravili izlet i mislim da nisam više od toga nigdje bila, samo to. Možda, mislim, išli smo mi u neke bližnje gradove ili tamo okolo, ali ne da sam sad išla na neko putovanje. I dobro, kad si se vratila u Hrvatsku? Vratila sam se 13.6. Onda nazad. Aha, u lipnju. I kako si se onda upisala ponovno u Andrija Mohorovičić? Kako je to bilo sad sa razlikom u predmetima? Da, znači vratila sam se i onda sam svoju svjedodžbu koju sam dobila iz američke škole morala, znači, prevesti i poslati svojoj školi. I oni su imali znači, učiteljsko vijeće gdje su odlučili zapravo na temelju mojih ocjena. Znači, to isto ovisi o tome šta vi uzmete sad. Ako vi uzmete jako slične predmete kao što ih imate u Hrvatskoj, onda će vam možda biti malo lakše, šta ne znam, ali meni su onda odredili 3 predmeta. Pisala sam, znači, geografiju, povijest i hrvatski. Naravno, hrvatski će svi imati jer je to glavni predmet, piše se i na maturi.
Tako da sam imala ta 3, imala sam vremena cijelo prvo polugodište da to znači, riješim. Hrvatski sam pisala, znači bilo je raspodijeljeno gramatika i književnost. Gramatiku sam pisala znači kao ispit, a književnost su me ispitivale 2 profesorice. I ovo drugo dvoje sam bila ispitana. Tako da sasvim dosta vremena. Ima dosta, pogotovo za hrvatski. Mislim, bilo je puno gradiva. Ona je dosta sažela to neke glavne stvari. Nisam ja sad sve cijelu godinu morala pisati. Ali sam već krenula učiti po ljeti i raditi bilješke i zapravo pratiti po prezentacijama od prošlih godina i uspjela sam sve. Nisu previše komplicirali oko toga. A reci mi, obzirom da je to ipak 4. razred i matura, da li tebi falilo to što nisi bila 3. razred u Hrvatskoj? Sad, da li se to odrazilo na tvoj uspjeh u 4. razredu i na rezultatima mature? Pa iskreno mislim da nije previše. Nisam osjetila baš, kad sam se vratila, nisam, možda i zato što se radi drugo gradivo i ne radi se naravno ista stvar, ali nije da sam baš osjetila, prošla sam čak bolje u 4. razredu po prosjeku nego u 2. razredu, ali nisam osjetila da mi je bilo sad teže. Možda prvih mjesec dana, samo dok sam se opet navikla, ovo je kako zapravo funkcionira škola i te obaveze sve, mi je bilo malo teže se vratiti, ipak sam ja godinu dana bila najmo reći nekom odmoru. Tako da jedino to, ali onda kad sam se vratila, mislim, toliko dugo sam ja već u toj školi da mi nas mozak već, zapamtio, brzo sam ušla nazad u to. I onda mi je bilo isto, teško kao što mi je bilo i prije što se tiče učenja i svih obaveza, ali ništa teže nego prije nego što sam učila. Dakle, ti si sad maturirala. Pa hoćeš nam reći, ne znam kakav je bio uspjeh, jesi upala na faks, šta ćeš studirati, šta si odlučila u buduće? Da, matura je bila ok, bila mi je iskreno bolje nego očekivana, mislim da dosta ljudi to možda malo previše zakomplicira, a i sami profesori, ne da zakomplicira, nego nije toliko sada teško kao što, ja se sjećam još u 2. razredu kad sam razmišljala uopće o maturi, sam bila, meni pa nema šanse, kako ću ja zaučiti sve 4 godine nekog predmeta, pa to, ne znam, nisam htjela uopće razmišljati o tome. Ali onda kad kreneš rješavati polako mature, skužiš da i sve ima neke te sličnosti, ponavljaju se stvari, i ako kreneš na vrijeme svaki dan malo, još smo se u školi malo pripremali, ako ne čak toliko, bude ok. Naravno sve ovisi o tome što želiš upisati, kakav želiš uspjeh, ali općenito mi je bilo... matematika mi je bila malo teža, to sam mogla vidjeti da mi i općenito da mi malo fali, da mi malo je bilo teže i na maturi, ali ovo drugo... Dobro, jesi upala na faks? Da. Šta ćeš studirati? Studirat ću engleski. Super. Tako da je to isto možda bilo potaknuto mojim iskustvom u Americi. Od uvijek sam voljela pričati engleski i uvijek kad bi snimala i sa sebe bi uvijek bilo to na engleskom. Tako da mislim da će biti zanimljivo i mislim da će mi dobro doći. Tako da upala sam i sve je prošlo super. Predivno, čestitam. Hvala. Dakle, i sad evo da nekako zaključimo za kraj. Imaš ti možda neku poruku za sebe prije 2 godine ili za ljude koji su sad završili 1. srednje i kreću u 2. razred i razmišljaju kao i ti, možda bi mogla otići na godinu dana u Ameriku? Da. Pa imam. Mislim da glavna stvar je kad ja sebe sad vidim i mislim da se to skuži puno više kad se vratiš, kad usporediš, jer ti zapravo odeš i onda se vratiš, ali sebe, ajmo reći, zamišljaš kao prije, kao što si bio, ali onda tek kad se vratiš i kad živiš taj život koji si živio prije cijelog iskustva, skužiš koliko si se puno promijenio i koliko te puno to razvilo i, ajmo reći, proširilo, ne znam, proširilo mi je perspektivu o svemu, kako ljudi puno drugačije, znači kulturno žive, drugačija prehrana, drugačiji način života, drugačije školstvo i puno se toga naučiš i osamostališ se, tako da... I ja bih rekla dobiš samopouzdanje. Da, i dobiš jako puno samopouzdanja. Jer ipak si bio godinu dana
sam, bez mame i tate, da ti rješavaju svakodnevne probleme, da se izboriš za sebe, da se prilagodiš nečem što ti se možda baš i ne sviđa 100%, ali dakle nije da se cijeli svijet vrti oko tebe, nego ti zapravo postaneš aktivan član zajednice negdje drugdje u nekoj drugoj zemlji i kulturi i još si govoriš drugi jezik i moraš biti uspješan u drugom školskom sustavu. Tako da svaka čast. Je, puno izazova, tako da znaš i sve nekako izbalansirat sve te stvari, jer može biti puno. Ali... To je prava životna škola. Da. Evo, dragi naši gledatelji i slušatelji, ako ste došli do kraja, onda znači da vas je ovo baš zanimalo i to nam je jako drago. Javite se u BHV, mi smo u Zagrebu u Martićevoj 13. Dakle, naša stranica je bhvedu.com. Dogovorite si besplatne konzultacije uživo ili online, naravno s roditeljima i saznajte sve o srednjoškolskoj razmjeni. Dakle, osim Amerike, to je moguće i u Velikoj Britaniji i u drugim evropskim zemljama, čak i na drugim kontinentima, ali evo, o tome direktno na konzultacijama saznajte sve. Javite nam se. Hvala, bok, čao. Ćao.